Vidite, kao što je rekao svojedobno, citirat ću ga baš ovdje, kardinal Parolin, kada je bio 22. godine u Hrvatskoj, rekao je da trebamo biti strpljivi i čekati Božja vremena, što znači da je kanonizacija blaženog Alojzija Stepinca crkvena stvar i da će o tome papa sigurno voditi računa. Evo, kad bude na to, i o tome se isto razgovara, tako da bit će trenutak, ne znamo točno. Papa ima sigurno vrlo, vrlo ispunjenu agendu. Ne znamo, to je isto stvar razgovora, dogovora i... Poštovani gospodine Radman, Nova TV, predsjednik Milanović odlazi u Brazil. Je li bilo kakva komunikacija unutar ministarstva o tome ili kako je to sve teklo nakon dojave da gospodin Milanović odlazi u Brazil? A kako mislite komunikacije? Pazite ovako, svaki dužnosnik kada ide izvan zemlje, tu je Ministarstvo vanjskih služba vanjskih poslova koja uvijek dostavlja određenu pripremu, bazičnu pripremu o zemlji, o temama, tako da kao što svaki član i sabora, član vlade ima pravo na to, tako i predsjednik Milanović sigurno je tražio informacije, jer u njegov posjet je uključen naš veleposlanik u Braziliji, tako da to je jedna običajna komunikacija. A ostalom, ja sam bio prije par mjeseci, isto obišao sam 4 zemlje Južne Amerike, tako da, evo, ako smijem još samo kratko pitati, dobili smo dojavu u današnjoj nesreći na Hvaru, ispostavilo se radi o stranim državljanima, posebice o Njemačkoj, pa ima već njegove komunikacija sa tim zemljama, čini su članovi, pripadaju ti stradali ili postoji kakvih? Ja sam se upravo vratio iz Praga, imali smo ovu neformalnu NATO konferenciju kao pripremu za summit u Washington, tako da baš nisam nešto pratio, moram iskreno reći što se dogodilo, ali evo, sad će mi moje... Jer odmah sam došao iz zračne luke ovdje na susret sa nadbiskupom, tajnikom Svete Stolice, gospodinom Paulom Richardom Gallagherom, i nisam imao vremena i nisam dobio te informacije koje su za vas relevantne.